Dobrodošli u Lonci i Poklopci. Danas radimo specijalitet iz francuske pokrajine Alzas, tart flambe u Grill King pizza pečnici. Grill King donosi mogućnost pripreme kroz izuzetno kratko vrijeme pečenja. Ovo je savršena pečnica za pečenje tankih tijesta u kratkom vremenu, poput pice i tart flambea. Prije svega od sastojaka umjesimo beskvasno tijesto za naš tart flambe. Od gotovog tijesta vrlo tanko izvaljamo okrugle ili ovalne oblike. Evo, tijesto smo lijepo razvaljali na tanko. Premažemo ga krem sirom. Ovaj klasični tart flambe nadijamo samo sa dva sastojka. Lukom i slaninom. I ovo je istinska tradicija iz Alzasa. Sad ovaj klasik ide jednostavno u Grill King pečnicu. Ručkica za ručno okretanje kamena jednostavno se okrene nekoliko puta tijekom pečenja i na taj način nije potrebno važenje, pa okretanje i stavljanje natrag u pečnicu. I nakon 2-3 minute naš tart flambe je gotov. Spustimo ga na dasku na kojoj ćemo ga poslužiti. Razrežemo ga na kvadrate. Posipamo ga svježim sjeckanim vlascem i poslužimo. Najukusnije kada sjede u veselom društvu uz čašicu omiljenog pića. I to je to. Dobar tek!